Zahvaljujući IPA projektu međunarodne saradnje između opštine Lom iz Bugarske i Niške gradske opštine Pantelej, uskoro će put do Ceranske pećine biti završen. Pri kraju je izgradnja atarskih puteva u opštini Lom u susjednoj Bugarskoj. Gosti iz Bugarske zadovoljni su onim što je urađeno i spremni su za dalju saradnju. Това е четвъртият проект, който работя съвместно с градска община Пантелей. Ово е четвърти проект, който радим с община Пантелей. Започнахме през 2006 година с един проект за изкуство и култура. Почетък е бил 2006 година с проектом везан за култура и изкуство. Завършихме няколко инфраструктурни проекта. И сега приключваме четвъртият проект, който е за транспортна инфраструктура. Radili smo više projekata, a ovo je zadnji projekat, četvrti, koji je vezan za transportnu infrastrukturu. U gradskoj opštini Pantelej kažu da su ovakvi projekti važni, ne samo zbog infrastrukturnih projekata koji se zahvaljujući parama Evropske unije realizuju, već i zbog saradnje dve opštine, pa i dve države i u mnogim drugim oblastima. Pa ja mislim da je spremljena video prezentacija gde ćete se svi moći upoznati sa etapama projekta od početka do kraja, kako je ta saradnja počela, kako će se završiti i koje smo sve elemente spojili između naše dve opštine i pre svega ispunili glavni cilj svih ovih projekata koje sprovodi Evropska unija, to je zbližavanje dva naroda kroz svoje tradicije, običaje i kroz iskorišćavanje svojih potencijala koje posjeduje opština. Saradnja gradske opštine Pantelej i bugarske opštine Lom počela je 2006. godine. Do sada su realizovane četiri projekta međugranične saradnje.